pozdrav, ja sam Eli Vega. Gledajući ova videa, upravo sudjelujete i svjedočite mom ustajanju iz kolica u kojima sam provela punih 10 godina. Dakle, u prvom našem susretu govorila sam o važnosti želje, važnosti htjenja i volje da se ustanete iz invalidskih kolica. I kad imate tu želju, htjenje i tu volju koja potpomaže želju i htjenje, ništa vas ne može zaustaviti. Ono što želim reći, što smatram bitnim, je da stanja u kojima se nalazimo u invalidskim kolicima sa medicinskog stajališta dobivaju neki oblik, imaju neku dijagnozu. Međutim, za mene, ja ih promatram kao stanja. Za mene, moj boravak u invalidskim kolicima je samo jedna životna faza. To je stanje mog tijela. Da, bilo je jako puno izazova, jako puno učenja i nije bio lak period u životu. Ali to je prolazno, sve je prolazno, to su životne faze. Svi prolazimo svoje faze. Moj aktivni rad na tijelu, odnosno podizanju iz kolica, počeo je 26.9.2017. sa prvim odlaskom u teretanu i nije bilo lako uopće odlučiti se ići među ljude, među zdrave ljude, među funkcionalne i živahne ljude. A znate da vi ništa ne možete. I od tada 3 mjeseca za redom vježbala sam 2 puta tjedno po 2 sata. To je ukupno 48 sati. Ne izgleda jako puno. Međutim, ti sati bili su ispunjeni žestokim naporima, pomicanjem, malo po malo, tako sitnim malim koracima, pomicanjem mišića, gdje puno puta, jako puno puta, nisam mišić uopće osjetila da bilo šta radi, da se pomiče, da postoji. I to umjesto što bi većini ljudi bilo poražavajuće i možda bi odustali i pali u depresiju, ja sam upravo zbog toga rekla, nećeš, ja te moram osjetiti, ti si moj, ti si moje tijelo. Ja mogu doći do tebe, do tog malog mišića. Ja mogu uspostaviti komunikaciju sa tobom. Nismo ju imali 10 godina, ali ja želim imati komunikaciju sa tobom. Dakle, kad sam izvodila svaku vježbu, nastojala sam koncentrirati se, fiksirati, imati punu pažnju na dio tijela koji želimo jačati. Dakle, povezanost mentalnog i tjelesnog. Znalo je dugo trajati. Ali nakon nekoliko treninga osjetio se napredak. Osjetila sam taj mišić. Nakon ta 3 mjeseca rezultati, kada sam se okrenula iza sebe, su bili i vidljivi i mjerljivi i ostavili su me bez riječi. Mogla sam se nakon ta 3 mjeseca, znači samo 2 puta tjedno, ali upornog vježbanja i neodustajanja, mogla sam se samostalno uz pridržavanje spustiti iz kolica na pod, ustati spoda uz pomoć pridržavanja i to, ali ne drugih ljudi, dakle samostalno,
Mogla sam stajati pridržavajući se. Noge su počele komunicirati sa mnom, odnosno ja s njima. Naravno, želim naglasiti da je izuzetno važno razmišljati o tome da ne dođe do pretjeranog opterećenja. Znači da se ne izmorite. Zato sam rekla, vi se ne smijete znojiti na treningu. Vi ne smijete ulagati posljednji napor. Ići do krajnjih granica, jer više nećete znati za sebe poslije toga. Vi trebate uspostaviti komunikaciju sa svojim tijelom, a ne boriti se do zadnje snage. Dakle, nakon ta 3 mjeseca bila sam čvršća, sigurnija, manje sam se bojala padova. Prije kolica jako puno i često sam padala. Ozljeđivala se i ustati iz kolica nakon 10 godina, kad imate potpunu atrofiju mišića, kad mislite da je to jednostavno nemoguća misija, prvo što vam pada na pamet, moje tijelo me neće držati, ja ću pasti, ja nemam mišiće, ja ću se ozlijediti, kako ću onda funkcionirati, kako ću uopće trpiti tu bol, ozljedu, morat ću biti u bolnici, dobit ću dekubituse, rane. Ta razmišljanja znaju biti jako teška i mogu vas blokirati, dati vam jedan nenormalan strah, što ćemo i vidjeti kasnije kod jedne vježbe. Jedan strah koji vas doslovce blokira vas potpuno i vi ne možete uspostaviti komunikaciju sa svojim tijelom i ne možete napraviti pokret, ne možete krenuti u tu za vas neizvjesnost. I kako je to sve izgledalo, vidjet ćete u drugom dijelu videa gdje su vježbe. Vidjet ćete i zašto nam je potrebno 2-2,5 sata vježbanja, ne kao ljudima koji su tjelesno, fizički funkcionalni, njima je potrebno možda sat i pol. Zato što je nama potrebno vrijeme, određeno vrijeme, čak i dosta vremena, da mi uopće zauzmemo položaj u toj. Znači kad se ja iz kolica trebam spustiti na pod, to traje malo više od nekoliko minuta. I izvođenje vježbe, bilo koje, nije kao kod zdravih ljudi. Vi imate otpor, tjelesni otpor. Vaše tijelo je naučilo u određenom položaju biti 10 godina i ono se buni, ono neće, ono vam radi kontrakciju, ono vam radi opozicija, tijelo vam postaje opozicija. Međutim, s opozicijom treba vrlo diplomatski i to su izazovi koji se mogu premostiti, koji se mogu jednostavno uspješno izboriti. Dakle, dok vježbam, vizualiziram dio tijela koji želim ojačati. Za vrijeme vježbanja, znači za tih 2-2,5 sata, ne jedem ništa u dvorani, niti pijem vodu. Svi će se jako pitati, a zašto ne vodu? Pa zato što se ne znojim. Jer ako pijem vodu, naše tijelo je osjetljivo. I ako se pije voda, samo ako se pije voda, dolazi do procesa probave. Odvija se neki proces u tijelu, a mi nemamo energije, mi imamo jako malo energije. Energija koja nam je potrebna za vježbanje u tom trenutku će odlaziti na proces koji se odvija kad ste popili vodu. I vi nemate energije za vježbanje. To sam vidjela kod zdravih ljudi koji se jednostavno jako puno tekućine piju, zaboravljajući jednu stvar i vjerojatno uopće ne razmišljajući o tome da je rad u fitness u teretani,
u stvari statički, većinom statički ako ste na spravama. I može biti statički. Druga stvar je ako koristite traku, trčite ili ne znam, prelazite nekakve silne svoje granice, ali možete odraditi trening da znojenja uopće nema. A naročito mi, nemojte se znojiti, to sam već rekla. Dakle, ako znojenja nema, vi nemate potrebe piti vode, jer samo opterećujete tijelo. I to sam vidjela kod zdravih, da neki rade, žele smršaviti i ne znam, a u stvari se ne znoje, ne rade dovoljno snažno te vježbe i ne znoje se, ali uporno piju vodu. I što im se dogodi nakon sat vremena, njima se više ne da vježbati, njima se uopće ne da cijelo vrijeme vježbati. Ta energija koja je potrebna za vježbanje otišla je u stvari na proces probave, pa i te vode. Nakon treninga, dakle, rekli smo u prošlom videu, prije treninga popijem od 8 do 10 sati, popijem 2 decilitra kakaa na vodi i unutra je dodana mjerica proteina. U 11 sati počinje trening do 1,5 poslije podne. Nakon toga nakon treninga pojedem, jedite što hoćete, oko 3 banane. Popijem 2 decilitra, otprilike nije namjerno 2 decilitra, može biti više ili manje. Popijem vode i nakon toga ono što je meni potrebno, to je san za regeneraciju. Idem sat i pol, leću se i odspavati. I nakon toga se budim nevjerojatno osvježena i snažnija, osjećam se puno snažnije. Još nešto što bih htjela naglasiti. Želim vam u drugom dijelu pokazati nekoliko vježbi koje smatram izuzetno važnima da se tijelo osposobi za stajanje i za hodanje. Znači, to je onaj naš centar, čak u jogi što se spominje, naš centar koji mora imati stabilnost. Mi u kolicima nemamo tu stabilnost, taj centar nam je totalno bez funkcije i poremećen. Dakle, ono što sam ja imala u glavi kad sam počinjala s tim, da moramo osposobiti taj centralni, taj srednji dio tijela, tu svoju bazu. 3 vježbe koje sam, bez obzira na sve setove vježbi koje sam kreirala i mijenjala vremenom, 3 vježbe sam zadržala od početka do sada i mislim da ću ih uvijek raditi. To je rad na trbušnjacima, dakle to su 3 sprave. Rad na trbušnjacima, da se očvrsnu mišići trbuha. Rad na mišićima donjeg dijela leđa, što je izuzetno bitno za stajanje, čvrstinu. I povlačenje užeta, to ćete vidjeti. Zašto? Zato što vas užet dok to držite i imate teret, on vas drži u uspravnom položaju. To je odlično. U stvari radi pola vašeg posla. Dakle, trudite se povlačiti dole, trudite se biti ravno, jednostavno ta vježba vas tjera na to i usput ta užet vas drži u uspravnom položaju, što je izvrsno. Toliko od mene u ovom videu. Vidimo se vrlo skoro. Pišite, komentirajte, pridružite se. Napravit ću prijevode i na engleskom jeziku, pa će dole ići mali titlovi. I vidimo se. Sad nastavite gledati. Hvala vam najljepša. Ćao!